I pozdrav ljudi, s vama je Gagi, danas ću da vam pokažem kako ćete da downloadujete sa YouTube-a MP3. Znači vrlo jednostavno, kucate na YouTube ime pjesme koju ćete da downloadujete i pored napišete MP3. I uđete, nađete pjesmu tu koja zanima, ali da je u MP3 formatu. Samo da nađem. Evo ova, na primjer, stopiramo radi autorskih prava, idemo kopi. I ovdje zalijepimo link pjesme. I znači idemo na ovo ovdje plavo Domland. I evo ga, pjesma se domlanduje. I sad sve što treba jeste da pokrenete pjesmu i da poslušate. Ali ja ne mogu, ne mogu vam pokazati radi autorskih prava. I to bi to ljudi bilo za ovaj klip i vidimo se u idućem klipu. Pozdrav!